ali poštujući još jedno novo načelo, ono vremenske distance, prema kojem treba proći najmanje 15 godina od smrti određene osobe da bi se trg ili ulica nazvali njihovim imenom. Uveli smo nekoliko novina koje se tiče same procedure donošenja takvih odluka, a prije svega tiče se primjerenosti lokacije, jer smo konstatirali smo da nisu sve lokacije u našem gradu pogodne za davanje imena tako značajnih ličnosti za povijest našeg grada, odnosno događaja koji su od značaja za povijest našeg grada. Ovom odlukom građani, odnosno sve pravne i fizičke osobe s područja Pule, mogu predlagati imena osoba. A predlagali su Puljani putem e-konzultacija i svoje želje o načinu uređenja kupališta Valkana Stoje. O njima će odlučivati povjerenstvo na čelu s pročelnikom Upravnog odjela za komunalni sustav i imovinu Damirom Prhatom. To je višečlana grupa ljudi koja radi u gradu Puli, a koja treba upravo sagledati sve prijedloge građana, ukupno 43, kako bi u pripremama budućih akata koje se odnose na kupalište Valkane i kupalište Stoja, dakle, uvažili upravo prijedloge naših građana. A to je samo još jedan pokazatelj da e-konzultacije funkcioniraju. Efikasan način internetske komunikacije s građanima koji predlažu inicijative, od kojih neke budu uvažene.